Nije samo tretman u pitanju, naravno cijela atmosfera je bitna, tako je bitno i to da se mogu naručiti same i da imaju taj nekakvi personalizirani dodir. Za kozmetičke salone je sasvim očekivano da njeguju ljepotu. Mi smo htjeli da Kinsi bude mjesto gdje njegujemo i trenutke. Kinsi je više od kozmetičkog salona, Kinsi je brand, to je kozmetički salon plus, gdje ljudi dolaze na personalizirano iskustvo, dolaze se opustiti i uživati u svom tretmanu. Pa definitivno zato što nema više toliko propuštenih poziva, zato što ne moramo prekidati tretmane, nego se možemo apsolutno posvetiti klijentu i završiti taj tretman. Odlična nam je Zoja zato što isto tako šalje i podsjetnike našim klijentima za naručivanje, što se često zna desiti u ovom užurbanom životu da klijent si zaboravi kada se naručio, može se naručiti unaprijed, može si odrediti svoje vrijeme, pogledati isto tako cijenu i apsolutno mu je sve zapravo dostupno na Zoji. Isto tako prati koliko puta je koji klijent došao, koliko puta je klijent otkazao, zašto je otkazao, da li se nije pojavio. Odlična stvar nam je još kod Zoe što recimo klijenti koji su nam dolazili isključivo na određene tretmane, na primjer trajni lak na rukama, sada preko Zoe mogu vidjeti više naših tretmana i zapravo se naručuju na puno više drugih tretmana i usluga. Nije da dolazi isključivo na nokte, nego zapravo prošire svoje tretmane pa dođu i na lice i na depilacije. Prije smo vodili naručivanje putem kalendara gdje smo sami upisivali termine. Zoja mi je odlična i puno bolja zato što ne moramo sami upisivati vrijeme trajanja usluge, već je zaokružene, usluge su dostupne. Zbilja je jednostavno i vrlo malo klikova treba da bi se popunio termin, popunio profil klijenta i puno više zapravo možemo statistike pratiti nego što smo mogli prije. Prije nam je to jako smetalo, sve je bilo manje više manualno, tako da nam je sada taj dio riješen i digitaliziran. Jesu, jako su zadovoljne. Rekla su da im se baš sviđa to što mogu u bilo koje doba dana i noći si rezervirati svoj termin. Dok su na poslu, dok su kod kuće, čuvaju dijete, ne moraju zvati, nego mogu jednostavno se ulogirati, potražiti, pogledati cijenu, vidjeti koliko će taj tretman trajati i tako odlučiti i upisati svoj termin. Jako mi je drago da je Kinsi uveo Zoju jer mi je ona olakšala moje naručivanje s obzirom na užurbani način života i kako eto često mi se dogodi da Kinsi završi sa svojim radnim vremenom, a ja još nisam se uspjela naručiti, tako da smatram da je ovo jako super rješenje i da će olakšati kako meni, tako i drugima.